Hvala, predsjedavajući. Evo, danas smo imali burnu raspravu, možda i neočekivanu, ali tema je svakako aktuelna i ima nekih svojih daljih implikacija. Današnje izmene i dopune Zakona o popisu plod su sporazuma koji smo potpisali, a sporazum je opet rezultat pregovora koje smo imali i koji su bili poprilično inkluzivni, široki i transparentni. Kad kažem naš, mislim na Hrvatsku građansku inicijativu, cilj je da imamo popis u ozračju u kojem će svi moći da se izjasne po svim pitanjima u jednoj slobodi, demokratiji, u kojoj će svi moći da iskažu sebe. Ovaj sporazum predviđa i nemiješanje političkih stranaka u sam popisni proces u smislu nametanja ili neke kampanje koja bi išla prema građanima Crne Gore. I mi nemamo potrebe za tim. Hrvatska građanska inicijativa na sceni je 21 godinu. Njena misija je očuvanje hrvatskog identiteta i svega što to znači i zapravo sve te godine mi imamo sve to što je u cilju očuvanja identitetskih kategorija. Ono što je takođe važno, a to je da su Hrvati u Crnoj Gori autohton narod, narod sa dubokim korijenima i možemo reći da su se naši preci odavno izjasnili kome pripadaju i kojim jezikom govore. Podsjetiću i ovdje našu javnost da prvi put hrvatsko nacionalno ime u književnosti Boke Kotorske se spominje 1617. godine, a spominje ga Kotoranin Maro Dragović u pohvalnici Bartolu Kašiću, gdje spominje vas rod hrvatski. I drugi su to primijetili, kao putopisac Petar Tolstoj, koji 1697. godine u Perastu nailazi na ljude koji se izjašnjavaju kao Hrvati. Pazite, to je godina prije Francuske revolucije i stvaranja nacija u suvremenom smislu. I ja očekujem da će današnja generacija Hrvata nastaviti taj kontinuitet i da će sukladno tome izraziti svoje identitetske vrijednosti. Mi takođe samim tim nemamo potrebu ni za bilo kakvim oblikom nametanja bilo kome kako da se izjasni i što da kaže, a samim tim nemamo potrebu ni da prisvajamo tuđe, nisu nam potrebni ni bilbordi, ni panoi, ni ostala reklamna sredstva. Hrvati, kao i svi ostali drugi, najbolje će pomoći sebi i Crnoj Gori da budu to što jesu i da Crnu Goru predstavljaju pred međunarodnom i drugom javnosti kao zemlju koja uvažava manjinska i sva druga prava. Nažalost, Hrvata iz Boke, gdje je njihova najveća koncentracija, ima ih danas diljem svijeta, oko 10.000 Hrvata živi u Republici Hrvatskoj, ali ima ih i u SAD-u, ima ih u Argentini, Australiji i tako dalje. Svakako, pozdravljamo sporazum koji smo potpisali i sada je akcenat na njegovoj implementaciji. Ako ne dođe do implementacije, onda se obesmišljava i njegovo potpisivanje i sav njegov sadržaj.